Pozdrav, ja sam Neo inspektor Ivan, a u današnjem kratkom videu pokazat ću vam Škodu Octaviu Caravan iz 2018. godine. Vozilo pokreće 1.6 dizelski motor 808 kW i u vrlo dobrom je stanju. Auto odlazi s puno opreme, treba izvojiti prednje stražnja LED svjetla, parking senzore, kuku, stražnja kamera, krovni nosači, tonirana stražnja stakla, panoramski krov, senzor za vozila u mrtvom kutu, aluminijski naplaci, također su i naprijed, parking senzori, svjetla za maglu. Vozilo je izmjereno i provjereno uređajem za mjerenje debljine laka. Također je vozilo spojeno na dijagnostički uređaj i nema nikakvih grešaka. Unutrašnjost vozila je očuvana. Također puno opreme unutra. Kožna sjedala, električna podesiva s memorijom i vozačevo i suvozačevo. Također su i grijana prednja sjedala, multifunkcionalni kožni volan, tempomat, podizači stakla, grijani i preklopivi retrovizori, ozvučenje, stražnja klupa, iza naslon za ruke i individualni klima uređaj. Električno otvaranje i zatvaranje gepeka. Imamo otvor za skije, mogućnost preklopa sjedala iz gepeka. I također imamo rezervni kotač pune dimenzije. Vozilo radi vrlo dobro, mirno, uredno se šalta, na instrument ploči nema nikakvih znakova upozorenja, imamo navigaciju, dodirni ekran, automatsku dvoznosku klimu, USB priključak za mobitel, tako, eto. Također čitanje znakova ima auto. Vozilo možete pronaći na Neostar platformi i tražiti probnu vožnju i došli pogledati živ Neostar Jantu za ovo vozilo 6 mjeseci.